Sveti Liberane, dobrotvoče puka, nek nas kroz sve dane štiti tvoja ruka. Hajdmo Liberanu, svidonskih gomila, da nam liječi ranu što nas obavila. K njemu narod dolazi u velikom broju, zavjete obilazi na utjehu svoju. Liberana svetog milost ćemo tražit, uslišat će svakoga, tugu će ublažit. Zagovornik moćan je, pomoć svima dijeli, tko ponizno zavapi, što od njega želi. Molitva se čuje, podno Marin vjenca, pobožni puk štuje svog moćnog sveca. Liberane sveti, čuj molitve vruće, blagoslova pošalji na sve naše kuće. K tebi sveće dolazi, i starost i mladost, pouzdanje u tebe uljeva nam radost. Ti nas vas zaprati na našem pustu, da u boju svladamo vražju silu ljutu. O stražaru jaki, čuj našeg vapaja, čuj narod Neretve i čitavog kraja. Da budemo vjerni u životnom dobu katoličkoj vjeri i hrvatskom radu, pa da ustrajemo do zadnjeg časa, da vidimo Isusa, našeg vječnog spasa. Molimo se često Liberanu svecu da nam štiti mjesto i njegovu djecu. Kada je nabavljen prvi kip Svetog Liberana i zašto se posebno štuje? Prvi kip Svetog Liberana nabavljen je 1905. godine za župnika Don Bone Donelija. Sveti Liberan posebno se štuje kao zaštitnik od kamenčića te bubrežnih bolesti. Što se nalazilo u kapeli prije požara 1959. godine? Prije požara u kapeli se nalazio kip Svetog Liberana, slika Gospe od zdravlja, Gospina slika te ostali predmeti. Kako je došlo do uništenja kapele i predmeta? Netko je provalio u kapelu, razbio kip Svetog Liberana te ga zapalio zajedno sa ostalim predmetima, te je tako došlo do požara 14. srpnja 1959. godine. Je li ikada otkriven počinitelj? Ovaj slučaj prijavljen je vlastima te je provedena istraga, no nažalost počinitelj nije pronađen. Kada je izrađen novi kip Svetog Liberana? Novi kip Svetog Liberana izradio je kipar Dušan Stanojević iz Splita. Sve do kraja 19. stoljeća Liborije, odnosno Liberan, javlja se isključivo u dvostrukim imenima kao drugo ime, na primjer Andrea Liberano Matić. Tek se u Kominu 1890. rodio Liberan Medak. Zanimljiv je slučaj umrlog dvomjesečnog djeteta Ivana Liberana Barbira, kojeg je župnik u matičnoj knjizi umrlih zapisao kao Ivan Osloboditelj. Neki nadimci izvedeni iz njegovog imena su Liče, Libero i Bore. Ime Liberan bilo je najpopularnije prije Drugog svjetskog rata, a danas u Republici Hrvatskoj živi manje od 20 Liberana, pretežito starije dobi. Poznato je da su se prije, u doba nevolja i bolesti, ljudi izravno za izlječenje molili Bogu i svecima kao njihovim posrednicima. Danas su tako neki sveci dobili svoje specijalizacije pri kojima im kršćanski puk traži zagovor. Na primjer, Sveti Lovro pomaže pri izlječenju opeklina, Sveta Agata je zaštitnica dohilja, a Sveta Apolonij se moli pri zubobolji. U Italiji Sveta Liberata je po svom imenu, koje znači oslobođena, zazivana kao zaštitnica, odnosno osloboditeljica od svih nevolja. Tako se širenje kulta Svetog Liberana u dolini Neretve pripisuje pučkoj mitologiji koja Svetog Liberana smatra kao zaštitnika i osloboditelja od svih nevolja. Počeci štovanju sežu od 1855. godine, za vrijeme epidemije kolere u dolini Neretve. U Metkoviću je tada preminulo 41 osoba. Također dosta preminulih je iz Desana, Župe Slivno Ravno, Vidonja i Komina. Za štovanje su izgrađene zavjetne kapelice, mijenjali su se titulari crkava te su kupovani svećevi kipovi. Naslov su zaštitnika dobio je kad je tijekom španjolske gripe preminulo 60 mještana u Plini. Za blagdan Svetog Liberana u našem se kraju od davnina okupljaju ljudi uz misu, hranu i pjesmu. Danas hodočašće i dalje okuplja vjernike iz okolnih mjesta, pa čak i iz Hercegovine. Iako se vremena mijenjaju, duh vjere i zajedništva ostaje isti. U kronici župe piše da je kapela izgrađena za Don Mihovila Jerčića,
Znaš koje godine? Da, 1861. godine. A od čega je sagrađena i kako izgleda? Sagrađena je lijepo klesano kamena, prekrivena je kamenim pločama, a na vrhu se nalazi zvonik na preslicu s jednim zvonom. Koje su dimenzije kapele? Duga je 5,80, široka 2,80, a visoka je 3 metra. Što se nalazi na stražnjem zidu kapele? Na stražnjem zidu nalaze se 2 natpisa. Prvi glasi Vidonja 10. listopada 1848. godine, te drugi Blažena Gospa i Sveti Liberan. Također zanimljivo je kako je ovaj uklesan naopako zbog toga što je zidar bio nepismen, a župnika tada nije bilo. Kad je započela te kad je završena gradnja kapele? Započeta je 1848. godine za vrijeme don Stjepana Jeličića, a završena je 1861. godine za vrijeme Čini mi se sam pročitala don Mihovila Jerčića. tako je, za vrijeme don Mihovila Jerčića. U čiji je čast podignut? Kapela je podignuta u čast Gospe i Svetog Liberana. Kada je izrađen sadašnji oltar i koga je podigao? Današnji oltar nabavljen je 1905. godine, te ga je podigao don Bone de Pope. Sveti Liberan rođen je u Galiji, današnjoj Francuskoj, oko 320. godine, a preminuo je 397. Zaredio ga je sveti Pavacije, te je bio prijatelj danas poznatijeg svetog Martina. Sveti Liberan najčešće se štuje kao zaštitnik onih koji pate od bolova uzrokovanih bubrežnim kamencima. Njegovo štovanje započelo u 15. stoljeću, te vjeruje se da je to povezano s njegovim imenom, jer u starijim jezicima slično ime znači onaj koji nosi ili odnosi kamen. Štovanje Svetog Liberana u Hrvatskoj najznačajnije u dolini Neretve, te katolički vjernici u ovom kraju mole se Svetom Liberanu. Štovanje Svetog Liberana posebno je u župi Vidonje. Svečeva zavjetna kapela smještena je u lokalitetu Gomile. 1959. godine bila je obeščašćena, a svečev kip razbijen. 2 godine poslije sve je bilo obnovljeno i kapeli je vraćena vlast. Misa se slavi na svečev blagdan, to je Svetog Liberana, te na spomendan Gospe od zdravlja. U gotovo svim prikazima Sveti Liberan je prikazan kao starac s bradom, osim na mozaiku na Mliništu, gdje je prikazan kao starac bez brade. I prikazan je u bojama pauna, što je ujedno i simbol samog sveca. Njemačka nadbiskupija je 1976. godine darovala poprsje Svetog Liberana, što je prikazano u baroknom stilu. Jesi li znala da je na kapeli u Vidonjama zvono bilo već od 1824. godine? Znam, čitala sam da imalo promjer 43 cm i težilo 50 kg. A 1918. godine vlast ga je uklonila u ratne svrhe. Onda je kapela ostala bez zvona na više od 3 godine, zar ne? Tako je. Novo zvono postavljeno je 1921. godine. Te su godine 1921. vidonski iseljenici u Americi skupili novac za novo zvono. Sigurno su bili jako vezani za svoj kraj. Da, te je izrađeno u ljevaonici Cukrov u Splitu, a koštalo je 5700 kruna. Djed mi je govorio kako je postavljeno na blagdan Gospe od zdravlja, 21. studenoga 1921. A 1974. godine zvono je napuklo. Znam, tada ga je popravio Davor Ružić u svojoj radionici u Splitu, a na zvonu se nalazio i lik Svetog Liberana. Lijepo je čuti kako su mještani vodili toliku brigu o svom zvonu. U blizini kapele napravljena je čatrnja, te se svake godine pazi da svečan dan bude puna vode. Župnici bi nekad organizirali djevojke za sušna vremena da bi ulile bar nekoliko bigunjaca u čatrnju kako bi se hodočasnici mogli osvježiti. Na dan blagdana oko kapele bi se također našlo i raznog voća koje se prodavalo hodočasnicima, a među mladićima vladalo je nepisano pravilo da bi voćem darivali svoje djevojke. Već u Neolitiku postojala je važna prometna povezanost između Jadranske obale i unutrašnjosti Balkana. Ta prometna veza išla je i dolinom rijeke Neretve, a posebice je važna za naš vidonski kraj. U Vidonju za određivanje starosti nam pomažu gomile. Ispod gomila su sačuvani grobovi pokojnika iz ovog područja. Neke gomile datiraju još od pretpovijesnog razdoblja. Ispod gomila možemo uočiti jedan ili više grobova. Po načinu pokapanja pokojnika razlikujemo 2 vrste grobova. Prva vrsta grobova je starija vrsta grobova u kojima su se pokojnici pokapali savijeni,
dok u drugoj vrsti grobova su pokojnici bili pokopani ležeći. Gomile nisu jednake veličine. Njihova veličina ovisi o vrsti grobova. Najčešće velike gomile povezuju se sa višim statusom građana, odnosno važnim i uglednim ljudima. Grobnice su građene od kamenih ploča koje zatvaraju pokojnika i pokojnikovo tijelo. Ovisno o njihovoj veličini možemo zaključiti na koji je način pokopan pokojnik. Što se tiče određivanja starosti grobova, većina bi mislila da se one određuju po starosti kostiju koji se nalaze unutra. Međutim, to nije točno zato što su oni i u kasnijim razdobljima i dalje koristili ove gomile kao grobove, budući da su im groblja bila daleko od naselja, pa su samo dodavali još tijela u već postojeće gomile. A starost gomila zapravo određujemo prema starosti predmeta koji se unutra nalaze, budući da su oni tijekom obreda pokapanja sve te porculanske posude koje su koristili, razbijali i pokapali i zajedno sa pokojnikom. Što se tiče vrsti gomila, imamo usamljene gomile, gomile u skupinama, te gomile u nizovima ili redovima. U skupinama i nizovima su se najčešće pokapali rodovi ili obitelji. Mi smo djeca ispod Marin vijenca. Mi smo djeca ispod Marin vijenca. Marin vijenca, Marina djeca. Marin vijenca, Marina djeca. Bog nam otac, a Marija mati. Bog nam otac, a Marija mati. Vidonjeće naše sačuvati. Vidonje naše sačuvati. Vidonje je dugo i široko. Vidonje je dugo i široko. Čuvalo ga, Gospe tvoje oko. Čuvalo ga, Gospe tvoje oko. Svi molimo, jer Gospu volimo. Svi molimo, jer Gospu volimo. Gospe moja, velika i mala. Gospe moja, velika i mala. Čuvaj mene od svakog belaja. Čuvaj mene od svakog belaja.